Kada je u pitanju Nidal Ferhatović, uh, ime svima poznato u Sarajevu, posebno kada su u pitanju navijači futbalskog kluba Sarajevo. Uh, gdje je danas i šta radi Nidal Ferhatović? Danas je Nidal Ferhatović poročni čovjek, uh, ugostitelj sa baš čaršije. Uh, standardno to, za futbalere ugostitelj. Za, pa dobro, kod mene je poročno to standardno. Futbali će vapisu ovaj, vezani za poroc Ferhatović. Tako da, onaj, mi smo samo nastavili brat i ja tu tradiciju. Ne možete od to. Pa nit želimo, niti hoćemo, a nismo uvala ni mogli. <laughs> da, da. Nidale, spomenuo sam futbalski klub Sarajevo, nekako ćemo od toga početi, s obzirom da ćemo najviše tokom ovog intervjua razgovarati o futbalu. E, davno si završio, sada se već može reći, davno si završio karijeru, iako nemaš toliko godina, jeli? E, s ove današnje perspektive, kako se sjećaš na te dane kada si nosio dres futbalskog kluba Sarajevo i kako gledaš na taj dio svoje karijere? Pa, Ja sam počeo trenirati negdje 87. u Sarajevu, znači sa sedam godina. I to je neki bio logičan slijed događaja. Brat stari on je počeo trenirati, prije toga otac igrao Amđa, jedan, drugi, ha, a Dijedu, ha, pre, pre, svi bili u Sarajevu i normalno ideš u Sarajevo trenirati. Onda je došao taj nesvetni rat, malo prekinuo tu onaj, taj put, razvoj. Ja sam, onda sam 1994. opet nastavio trenirati kod Harsa i I e, što je za mene specifično, možda što rijetki ljudi znaju, oni koji sa mnom trenirali, ja sam bio sa 14 godina junior Sarajeva. Znači, to su godište, u tvar godine 17-18. Ja sam već sa 14 godina s njima igrao. I onaj, uvijek su govorili da sam ja išao kontra smjerom. Junior, pa pionir, kadet, pa opet junior. Znači, što je ono, <laughs> negdje sa 15-16 sam možda trebao već i debitovat do 18, imat 50 utakmica za prvi tim. Ali, opet se vraćamo, koji danas i tada nismo onaj, vjerovali svoje djeci, nego smo tražili nakre, onaj, igrače sa strane. I tamo neke 99. godine protiv Drine, nakušao sam debitovalo, pobjedili smo 5-0, ja sam tad prve minute upisao za prvi tim Sarajeva. I onaj, to je nešto što se pamti čitav život, lijepo vrijeme, sunce, pun stadion je bio, mislim, stvarno poprilično pun za Drinu. Ona ekipa Sarajeva Vrhunska sa Zekom Turkovićem, Hotovom, Amarom Ferhatovićem, Nunom Suljagićem, Zukićem, mislim, tad je bilo bit među 18 igrača, srce ko, ko treba To je To su neki počec. Onaj, i Mene stvarno onaj puno povrede koštale moje karijere. Onaj, ja sam dva puta u Perso ligamente, dva puta mensku sve jedno koljena. Tako da je to dubok trag ostalo na mojoj karijeri i na, da postavim neki zapaženiji trag u Sarajevu. Nažalost, odilo sam nekih 20-25 utakmica, ja mislim nekih 12-13 golova i to je bilo od mene za Sarajevo, nažalost. Husref je došao, vratio se taj neki duh, onaj, ako mogu da kažem, pravi sarajevski, dobro sad je malo zaštekalo protiv radnika u posljednjem kolu, ali evo nekako Sarajevo ponovo ide tim nekim svojim tokom, ako tako mogu da kažem. Pa Sarajevo imalo vrhunsku priliku sa dolazkom gospodina Tana u klub. E, očistili su neke te svoje dugove, krenulo je, osvojila se šampionska titula i e onda su pogrešni ljudi na pogrešnom mjestu bili i e opet vratili Sarajevo unazad opet deset godina. E, ja smatram da Sarajevo mogu samo trenirati treneri iz Sarajeva, iz škole futbala Sarajeva, kao što su Đenan Ušćupljić, Mehmed Janjoš, Mirza Varešanović, Husef Musemić. Ti ljudi su i donijeli rezultate. Sarajevo niko nije sa strane. Nikad sa Sarajevom ništa osvojio. Nijedan trener u istoriji. Znači, to je neki put koji Sarajevo mora se držati. Sada je Husef Musemić tu, vrhunski trener. Svi znamo šta je osvojio sa Sarajevom. Ali mislim da je problem dovođenja igrača i trenutni kadar Sarajeva ovaj, nije na po mom ukusu. Tako da meni uvijek, ja sam uvijek za našu djecu i to mi je nekako, to mi smeta. Najveći problem Sarajeva dovodili se igrači koji dođu iz ne znam nekog borca, čačka, iz neke ekipe male i onda oni su zadovoljni... to je osjećaj. Oni su zadovoljni kada ugostimo svoj bod. Mi smo odgajani u Sarajevu, kad igraš i u Zibaveu, a i na Kuševu, ideš na pobjedu. I to ti od pionira do juniora ti tako usađuju ti si pobjeda, samo pobjeda dolazi u obzir, ništa drugo. I kad dođeš prvi tim, ti prenosiš taj mentalitet, sa sobom donosiš ga. I to je to koje, što vuče uh, ostale igrače koji dođu. I tako je, a ovi igrači, ja mislim da nemaju taj mentalitet, nima je dosta, a, hajde izgubili, nema veze. A nije, nema veze, ti kad izgubiš, ne, na čaršiv, frhadiom, ne moš na čaršiju, srhadijom, ne možeš prošetati. To je, to je tako u Sarajevo. <laughs> je li ti u objekat dolazi samo navijači Sarajeva ili ima i željevaca? Pa ima i željovaca, mislim. Ja sam onaj, u Prije ovog intervjua s tobom razgovarao da su moji istinski prijatelji, bivši igrači Žezničara, kao što je Had Zubanović, Edin Šopović, tako da onaj, ima njih još ne, ne nabrajam, ali onaj, baš kućni prijatelji su mi igrači želje. Tako da on dolaze kod nas u gostinski objekat i jedu i opet pa, oni svi kažu da su bolji Čevatko, Srhatovića, nego... <laughs> tako da onaj, dolazi dolaze. dolaze. Šta bi trebalo, šta je potrebno da se uradi da zaista imamo neke bolje uslove i šta je potrebno konkretno da napravimo, evo ne možemo sada da izgradimo te neke nove terene, nove stadione, da uradimo drenažu, da stavimo grijanje, ali zaista je skandalozno u kakvim uslovama se igra, evo vidio si Sarajevo u kakvim uslovama igrao, ne samo Sarajevo, nego svi klubovi u Premier Ligi, kakvi su to vremenski uslovi i sve. Pa vidi, živimo u tom podneblju u kojem je normalno da pada snijeg u februaru i u novembru. Tako da, ovaj, gledajući neke slike iz arhive futbalskog kluba Sarajevo, i prije se igralo i na snijegu, i po blatu, i po svemu. Ali, je, mislim da je skandalozno da nakon u današ 2018. godini i 25 godina poslije rata, da grad Sarajevo nema barem dva stadiona napravljena i tako isto. A tu najviše, moje, moje, ja mislim da je najviše kriv nogometni savez. O, njihova je to krivica najveća, tako da su oni glavni i jedini krivci za to. Pare od UEFA sigurno postoje, samo ih treba tražiti, treba napraviti projekte, ali mislim da tamo u, u, onaj, nemaju sluha, zato njima je bitno da se uskaju sa Džekom, s Pjančem, a vamo što Ahmetović i Krste igraju onaj, na blatu ili što mali Harsa Darević i Želje ili Anel Šabanović koji vrijedi pola miliona eura igra na blatu, to njih ne interesuje. A u taj Anel Šabanović ili uh, Ale Mustavić Sarajeva, on bi trebali da danas sutra budu novi Džeko, novi Pjanč, ako budu razmišljali kako sad razmišljaju, mislim da ćemo biti sve gori i gori. Svake godine da će biti liga i gora i gora, a zvamo zbog toga. Samo zbog nogometnog saveza, ništa drugo. Kada spominješ nogometni savez, bila je jedna komična situacija od prošle sedmice na utakmici Zrinski i Gošk. Vjerovatno si vidio dva penala koja su dosuđena za Zrinski. Jučer sam pročitao informaciju negdje da uh, je sudija s te utakmice kažnjen sa šest utakmica suspenzije, što je onako poprilično i komična odluka s obzirom da je Goško izgubio bodove i na, ne samo da je Goško izgubio bodove nego i direktni konkurenti iz Rinskog uh, su na neki način oštećeni kada se pogleda kako su penali no, dosuđeni. Marav. Kako ti komentarišiš takvu odluku? Eno, konkretno dakle drža ćemo se te utakmice. Pa to je bruka i sramota mislim. To uh, su uta dva penala. Možeš li na jedan I, izvini, što te prekidam, te... možeš li na jedan način opravdati izjavu uh, uh, trenera Zrinjskog, uh, Blaža Sliškovića, koji je rekao da je prvi penal bio poprilično regularan. Dobro, super. On, ja sam pročitao ona izjavu gospodina Stičkovića. Onaj, kojeg, naravno, izuzetno cijenim, ali smatram da to, on što je pričao, tu su kruške i jabuke. Onaj, spominja da, se, da niko neć, ne želi da kaže da je Zrinski imao 3-400% šanse, da je Zrinski dominirao, da je Zrinski ovo, da je ono. To je na stranu, to sve stoji. I to su opet njegovi igrači krivi što nisu realizovali te šanse. Ali direktni, sudija je direktno uticao na rezultat i direktno pomogao Zrinskom da osvoji tri boda. Znači, to je skandalozno. To je bruka i sramota, nema šta drugo reći. A on nešto se vadi, mojke, zašto, se ne piše vam, zašto ne piše ovom, zašto ne piše onom? Zašto se pisati o tome, ako su vama bile ovakve dvije drastične greške? I u Njemačkoj se onaj, ne piše o profiljenim šansama Bajerna, ako im se pomoglo za penal ili... To se zna, o tom će se pričati i normalno da je fokus na tome. Opet se vraćamo na nogometni savez, Sve to oni dozvoljavaju skandiranje u širokom brijegu, titulu prošle godine za Zrinski penal u Bijeljini. Ove godine, dva penala s Rinskom, sve to dozvoljava nogometni savez i nitko drugi. Tako da uvijek je da riba smrdi od glave, tako da je, po meni glavni odgovorni kriva za sve u futbal u BIH je samo nogometni savez. Klubovi se Jadni tu bore. Misliš i... da mogu klubovi, evo to sam te htio pitati. Misliš li da mogu klubovi nešto tu promijeniti, da eventualno izrazim neko negodovanje? Pa, Zbog situacija, ka... pa da se nešto drastično promijeni. Pa, pa, šta će se promijeniti? Jedino da bojkotu utakmice, da kažu nećemo mi igrati ako, ako budu nam sudije ovaj, sudle iz, iz, iz naše, lide, iz naše države, jel da tražimo strane sudije, ali znači, uh, ako si pogriješio kao ovaj sudija koji je dobio šest utakmica, odmah ga suspenduješ do kraja života, nećeš se suditi, kraj priče. Kod nas ovaj će studija po, po mojoj nekoj, kako ja to gledam stvar, on će dobiti šest utakmica kazni, poslije će sući još jednu, dvije i onda će otići on u kontrolore suđenja. I sad je to paradoks. Znači, on će sad sljedeći kontrolsak te druge neke sudije mlađe i nije ocjenjivati. A on, katastrofa sudi Znači, to treba izbaciti s nogometa. Brate, nisi zato toga, hvala ti lijepo. Daj mlađe, daj nove. I vremenom će se očistiti to. To se vremenom čisti u Njemačkoj. Ja se pratim Bundesligu, pratimo svi mi evropski futbol. Ali dođe sudija 31 godina. 25, 26 godina. sud ili pogriješi, ali on slučajno pogriješi. Ali on njega istrpe i onda imaju za pet godina vrhunskog sudjiva. Donedavno se čini mi se, igrao u biznis ligu zajedno sa Samarom. Čini mi se da danas više ne igraš biznis ligu. Ajde da se malo osvrnemo i na to i što se dešava Samarom. Gdje je on? Šta on radi? Je li on na tom istom kursu? Amar, evo, ja i on smo onaj, na, istom, na, istom, na istoj talasnim dužinama. Znači, onaj, porod sa posao i ovako komentarsanje i gledanje utakmica. On, on još manje, on njega to puno, on skroz malo gleda utakmice i prati futbal. Onaj, uh, Biznes Liga bio jedan, to je vrhunski projekat stvarno, opet, mog prijatelja Haca Zubanovića i njegove ekipe iz sport centra onaj, moramo ih pohvaliti, izvinite, ako je konkurencija. Onaj, u, ja smo prošle godine smo učestovali, stvarno nam je bi bilo super. Ali, onaj, pošto to je, imaju neka pravila kako učestvovati tu, ove godine mi nismo mogli da ispuštujemo ta pravila i, nažalost, morali smo da, onaj, da, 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 da otkažemo svoje učešće. Ali je bilo super. Opet malo vrati u te dane. Kako je najveći rival bio? Pa, u, gore, ima super, stvarno, ekipa. Onaj, Imaš li nekoga na koga si imao pik, ono što se kaže? Pa vidi, onaj, zaštiti znak Business Lige je vaš kolega, onaj, Ligata. On je zaštitni znak te Lige i možda najbolji strelac istoriji te Business Lige. Liga Ligata. I, liga Ligata, jeste. I svi su njega, onaj, svi su težili da njega pobjede i da mi nismo, mi smo ga pustili da dadne pet golova, da je bio najbolji strelac i nikad se nije za to odužio. Onaj, nije došao ni Čevape da pojede, tako da <laughs> smatramo da je dužan nam Čevape. Eto, ovim putem ga prozivam da mora da pojede Čevape i da plati. Da. Hvala ti, ni na tvom izvanom vremenu za sva dva i puno sreće u tvom ugostiteljskom daljem radu. Hvala vam puno, hvala i vama.